Slijedile smo ženu Pauka i došli do Rastoka. Jeste li vi žena Pauk? Pa možda jesam žena Pauk, žena mačka. Kao hodam po liniji, padnem pa se dignem natrag i tako. Kao što život ide, puno uspona i padova. Dolaziš do nekog cilja. Padne li vam u zraku na pamet misao da nešto možda nije dobro pričvršćeno i što ako traka pukne? Pa ta misao mi se zna pojavljivati kada smo na nekim novim lokacijama i kada smo na linijama koje su postavili neki drugi ljudi, znači linije koje nismo postavljali mi. Tada mi je kroz ovo prolazi pitanje što je na drugoj strani, je li to dobro postavljeno. Naravno prije izlaska na liniju provjerim tu stranu na kojoj se ja nalazim i pokušavam nekako umiriti svoje misli i glavu da bi se mogla smiriti i raditi taj sport koji volim. Što sve sadrži oprema? Oprema sadrži trake za sidrišta za jednu i drugu stranu, glavnu traku po kojoj se šeta koja je uvijek nategnuta, traku koja je backup, znači osiguranje, ona je otpuštena, imamo pojas, znači koji hodač nosi dok šeta, to je penjački pojas, imamo konop i 2 aluminijska ringa koja su provučena kroz obje dvije trake. I znači sve je nekako osigurano na dva puta. Koliko puta provjeravate je li sve dobro pričvršćeno? Svaki put prije izlaska na liniju provjerimo jednu stranu i drugu stranu. Obično to bude znači na novi dan, na primjer svaki dan prije početka aktivnosti provjerimo jednu i drugu stranu. Da se nešto slučajno nije možda oštetilo i jer sve dobro drži. O čemu razmišljate kad ste u visinama? Pa trudim se ne razmišljati jer misli nekako ne pomažu pri hodu. Međutim, pojavljuju mi se misli, najčešće ako smo na nekim novim lokacijama razmišljamo o tome, zapravo krenem sumnjati u sebe, mogu li ja to uopće izvesti, zna mi se pojavljivati strah, nelagoda, ali na neki način pokušavam umiriti svoj fokusirati se na udah i izdah jer na takav način smirujem tijelo i zapravo imam neki ritam u hodu i koncentraciju, a ako se pojavi koja misao kasnije, pokušavam je samo promatrati i ne kačiti se za nju, nego ići dalje. Što vam daje inspiraciju da idete sve više i više u visine? Pa nekako želim obarati svoje neke osobne granice, pomicati ih zapravo, pomicati rekorde u dužini prošetane linije. Ono što me jako vuče u tom sportu je zapravo osjećaj koji imam dok ga radim, a to je prisutnost jer za vježbati i raditi ovaj sport trebate biti dosta fokusirani, mirni, bez nekih misli u glavi, što u današnjem životu ljudi često su okupirani raznim mislima koje su nekad i nepotrebne ili previše razmišljaju, a na primjer dok radim taj sport sviđa mi se taj osjećaj gdje sam usredotočena i gdje se jednostavno osjećam kao da sam u trenutku, kao neka meditacija u pokretu, što vjerujem da svaki sport isto pruža kao i Highline. Koja sjećanja su vam najuzbudljivija i zašto? Najuzbudljivija i ujedno najstrašnija sjećanja su mi na liniju u kanjonu rijeke Vrbas kod Banja Luke. Tu je linija bila rastegnuta na 550 metara dužine, na 300 metara visine i to je bila najvisočija linija na koju sam ja izlazila. Bila mi je najuzbudljivija zbog tog što sam bila u kanjonu koji je ogroman i priroda je tako prekrasna, a najstrašnije mi je bilo to što se na tu liniju zapravo trebalo prvo konopom spustiti nekih 10-ak metara niz stijenu i onda se uvezati u liniju i u tom trenutku te zapravo nitko od prijatelja ne može provjeriti i morala sam biti 100% sigurna da sam se dobro uvezala i da bi mogla izaći na liniju i zato mi je to bilo nekako najstrašnije. A koja su vam bila najduža? Najduža linija na kojoj sam hodala je bila na Tulovim Gredama na Velebitu. To sam postavljala sa svojim društvom ove zime. Linija je bila duga 650 metara. A koja vam je bila najzahtjevnija? Najzahtjevnija za hodanje mi je bila upravo ta na Tulovim Gredama. Iz razloga što je nekako bila dosta duga, zato što prije toga nisam bila toliko često na dugim linijama i bilo mi se nekako teško fokusirati. Koja linija vam je bila najljepša?
Najljepša mi je bila linija u kanjonu rijeke Čikole, ona je bila duga 530 metara. Najljepša mi je bila baš iz razloga što je to bio neki moj san koji se ostvario. Ja sam inače Šibenčanka i san mi je bio postaviti liniju u tom kanjonu jer sam se prije toga bavila penjanjem i često sam dok sam penjala zamišljala kako bi ta linija bila prekrasna iznad tog kanjona i zato mi je najljepša i dok sam tu liniju hodala imala sam tako veliki osjećaj sreće i zadovoljstva što se taj san zapravo ostvaruje i nisam mogla vjerovati. Je li priroda jedino gdje hodate po traci? Pa najčešće smo u prirodi, ali nekad stavljamo i trake u urbanim sredinama kao što su gradovi. Pa nastignemo liniju između dvije zgrade, na primjer, ili između tornja i zgrade, ali prirodu više volimo. Kako ste se osjećali nakon prvog pada? Prvi pad je bio uzbudljiv zapravo, jer padaš u prazan prostor i nekad prije prvog pada misliš da je to nešto puno, strašnije, puno intenzivnije, ali kad padneš osjećaš se zapravo oslobađajući jer cijelo vrijeme prije tog pada se tijelo grči nekako, pokušaš sve to kontrolirati, a u trenutku pada se događa to neko oslobođenje i tijelo se opusti i zapravo shvatiš da se ništa strašno nije dogodilo, da se nigdje nisam ozlijedila i zapravo te vuče da želiš još i još dalje. Kako reagiraju ljudi? Pa ljudi reagiraju razno, pogotovo tu u Rastokama gdje radimo, često možemo čuti komentare drugih ljudi. Djeca, na primjer, su uvijek oduševljena, njima je to jako zabavno, jako fascinantno, a ljudi ovisi, nekima je to isto wow, prvi put to vide, pa dolaze s raznim pitanjima, a međutim ima i ljudi koji misle da smo ludi, da je to malo preekstremno, da se možda igramo sa životom, iako bi ja rekla da ovaj sport je ekstreman, ali je jedan od sigurnijih ekstremnih sportova, baš zbog toga što su svi elementi duplo osigurani. Evo, mogu to usporediti sa, na primjer, ekstremnim sportom kajak na divljim vodama, gdje ti zapravo voziš kajak, ideš kroz slapove i ako padneš, tu trebaš biti jako dobar plivač da bi se izvukao iz brze vode. A ovdje, na primjer, na highlineu ako padaš u prazan prostor, konop te hvata i jako lako se ponovno vratiš na liniju. Već 5 godina ste svaki vikend u Rastokama, zašto? Pa u Rastokama smo najčešće zbog toga što je predivno mjesto i što je dečko inače rodom iz Slunja. I tu dolazimo jer nam je najlakše postaviti liniju i vježbati. Imamo veliku podršku od turističke zajednice zbog toga što smo ljeti pogotovo atrakcija za turiste koji prolaze kroz mjesto, koji nas podržavaju, pozdravljaju i dijele osmijehe s nama. Kako biste povezali highline sa životom? Uvijek nailaziš na neke prepreke, uspone i padove i taj proces nekako nije linearan, isto kao i hodanje na highlineu. Ja se ustanem na jednoj točci i meni je cilj doći na drugu točku, međutim ja ovisno o razdoblju nekad padam, pa se ponovno ustanem, pa prođem 10 metara, pa padam. I to povezujem nekako sa životom jer ljudi često kad naiđu na te prepreke ili te padove izgube neku snagu ili neku vjeru da uopće mogu ići dalje i nekad se u tim fazama zadrže malo više vremena. Tako isto je na highlineu, ja padam, gubim snagu, nekad gubim i vjeru, ali uvijek uspijem vratiti tu snagu natrag i reći sama sebi ti to možeš, ustati se i nastaviti hodati dalje prema svom cilju. I tako i ljudi u životu, koliko god nekad mislili da ne mogu proći kroz nešto, da je taj period pretežak, uvijek smognu snage i nastave dalje putem cilja i nauče nešto iz tih iskustava.